uvečer toga dana, kad su već zaključali nastambe, Raskolnikov je ležao i mislio na nju. Toga mu se dana učinilo kao da ga svi robijaši, njegovi bivši neprijatelji, već nekako drugačije gledaju. Čak je i sam zapodijevao razgovor s njima, a oni su mu prijazno odgovarali. Sad se toga prisjetio. Ali tako valjda i treba da bude. Zar se ne mora odsad sve promijeniti? Mislio je na nju. Sjetio se kako ju je neprestano mučio i kidao srce. Sjetio se njena blijeda, mršava lica, ali sada ga to sjećanje gotovo i nije mučilo. Znao je kakvom će beskrajnom ljubavlju iskupiti sve njene patnje. Pa što i znače sve te muke iz prošlosti? Sve, pa i njegov zločin, pa i osuda i robija činili su mu se sad u tom prvom zanosu nekakvim tuđim, čudnovatim događajima koji kao da se nisu njemu dogodili. Uostalom, nije mogao te večeri ni u čemu drugome razmišljati. Nije mogao usredotočiti misli na nešto drugo, na nešto što bi mogao svjesno zaključiti, samo je mogao osjećati. Umjesto dijalektike započinjao je život i u svijesti mu se moralo razviti nešto sasvim drugo. Ispod jastuka ležalo mu je evanđelje. Mehanički je posegnuo za njim. Ta je knjiga bila njezina, ona ista iz koje mu je čitala o uskrsnuću Lazarovu. Na početku robijanja mislio je da će ga Sonja gnjaviti religijom, da će navoditi razgovor na evanđelje i naturati mu knjige. Ali na njegovo veliko čudo, ni jednom nije povela o tome razgovor, ni jednom mu nije ponudila evanđelje. Sam ju je zamolio da mu ga donese, malo prije nego što se razbolio, i donijela mu je knjigu bez riječi. Sve dosad ju nije bio ni otvorio. Nije ju ni sad otvorio, ali mu je jedna misao proletjela glavom. Zar mogu sad njena uvjerenja da ne budu i moja uvjerenja? Ili bar njeni osjećaj, njene težnje? I ona je cijeli taj dan bila uzbuđena, a preko noći se opet razboljela. Ali je bila toliko sretna da se skoro prepala svoje sreće. 7 godina, još samo 7 godina. U početku te svoje sreće, u stanovitim trenucima, oboje su bili skloni da na tih 7 godina gledaju kao na 7 dana. Raskolnikov još nije znao da je dobio nov život na dar. I nije znao da će ga taj novi život itekako skupo stajati, da će platiti za njega velikim pothvatom u budućnosti. Ali ovdje već počinje nova pripovijest. Pripovijest o čovjekovoj postupnoj obnovi, pripovijest o njegovu postupnu preporodu, postupnu prelasku iz jednoga svijeta u drugi, o upoznavanju s novim dotad posve nepoznatim svijetom i neznanom zbiljom. To bi mogla biti tema nove pripovijesti, ali je naša sadašnja dokončana.